Znači na potpisu nekako. Lombice, gdje je to stvarno zadivljeno. Tako. Volita. Da, da to može jedna osoba. Može. Može, ali možemo i odraditi još tu nešto. Idjelama desno. Ne znam kako piše. Ok, u slučaju imamo prave situacije i doma. Znači jedna osoba i jedna osoba. Evo čekam da si ja prećem. Onda može uvijek. Javna vatrogasna postrojba grada Zagreba je u suradnji sa Muzejom grada Zagreba i Ministarstvom kulture izradila kartice koje nam pomažu da spašavamo umetnine na bilo kojem mjestu, znači radi se o najvažnijim predmetima u ovom muzeju. Bit i cilj cijele ove vježbe koje danas odrađujemo je da što lakše se snađemo u slučaju zadimljenog prostora, da evakuiramo te umjetnine i iznesemo ih na sigurno da se naša baština očuva.